HSLS-a koju smo sazvali povodom ukidanja demografske mjere roditelj odgojitelj. Da, dobro ste čuli, namjerno sam rekao ukidanja, nisam pogriješio, a ne revizije kako su to najavili iz platforme Možemo, jer kako drugačije nazvati ovih mizernih, sramotnih 1000 kuna, nego jednim pravnim trikom kako bi se što više pokušao smanjiti broj potencijalnih tužbi koje su već i najavljene, a koje bi mogle uslijediti nakon ovakve sramotne odluke od strane korisnika ove mjere. Danas u Hrvatskoj, ako ste korisnik mjera socijalne zaštite, ako ste nezaposlen i ako imate troje djece, primate naknadu od 1920 kuna. Zar taj podatak ne govori dovoljno samo za sebe? Žalosno je kako upravo prva ušteda u gradu Zagrebu, prva ozbiljnija ušteda, jest ukidanje jedne demografske mjere, jedne mjere koja je sada najpotrebnija, a također jedne mjere koja je dobila pohvale od strane brojnih onih koji se bave demografskim mjerama, a to su demografija, ne politolozi. Ukidanje je najavljeno sa potpuno bizarnim objašnjenjem kako je to bio samo jedan veliki financijski trošak. Što to uopće znači financijski trošak? Ima li demografija u 21. stoljeću u Hrvatskoj, pa i u čitavoj zapadnoj Europi, svoju cijenu? Je li možemo nazvati povećanim financijskim troškom? Mi smatramo da ne. Mi smatramo da je korist od ovakve demografske mjere bila velika i kako ju nikako nije trebalo ukidati. Dakle, zaključci koje je iznijela zamjenica gradonačelnika, gospođa Dolenec, su također nestručni i bez ikakve jasne matematike. Ona je javila, citirajući, kako je demografski učinak ovakve mjere bio dvojben. Dvojben u odnosu na što? U odnosu na kakvu referentnu vrijednost? Nama uopće nije jasno o čemu tu gospođa Dolenec zapravo govori. Zna li uopće gospođa Dolenec zbog čega je ovakva mjera i uvedena? I tko je ona da, odnosno tko je gospođa Dolenec, da iznosi ovako paušalne ocjene jedne mjere koja će sada u očaj baciti ne 5800, ne 6000, nego naše projekcije govore gotovo 30.000 ljudi u gradu Zagrebu. Na temelju čega oni ovo ukidaju? Odnosno, drastično režu. Je li napravljena bilo kakva analiza? Je li napravljena bilo kakva projekcija? Je li bilo tko od demografa javno istupio i rekao ovakvu mjeru, uistinu treba na ovaj način ukidati? Ponovno neću upotrijebiti riječ mijenjati. Živimo u vremenu u kojem je demografija, kao što znate, problem broj jedan. Rekao sam na početku, ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i u čitavoj zapadnoj Europi. Osvrnimo se malo i pogledajmo kako to one i razvijenije, a one manje razvijene zemlje od Republike Hrvatske rade kada je pitanje demografije na stolu. Po nekim istraživanjima, samo se tijekom prošle godine gotovo 40% obitelji koji su išli na treće dijete na taj važan iskorak odlučilo upravo zbog mjere roditelj-odgojitelj. Svi volimo djecu i nitko se, to vam ja kao ginekolog mogu reći, na trudnoću ne odlučuje isključivo radi novca. Ali, pardon, u ovim pandemijskim uvjetima, kada su ovakvi iskoraci vrlo odvažni, u svakom slučaju, ako glavni grad, ako grad Zagreb stoji iza vas, ćete se daleko lakše i odlučiti na ovakvu mjeru.